Pozdrav, danas ću pokazati postupak kako iz Cubase-a možete snimiti traku u Style Creatoru klavijature. Prebacivanje glazbenog motiva iz MIDI-a u Style moguće napraviti na više različitih načina. Međutim, odlučio sam objasniti baš ovu metodu, a potaknuo me komentar Igora koji kaže da to ne može napraviti na Yamahi. Mislim da će vam tema biti zanimljiva, ali prije nego krenem, želio bih istaknuti par stvari. Prvo, postupak koji ću opisati nije jednostavan i on zahtjeva određeno preznanje, a pogotovo u radu sa Cubase-om. Drugo, vi možete koristiti i druge programe poput Logica, Reapera, Cakewalka ili možda XGWorksa. Ja sam namjerno odabrao Cubase jer ga koristi mnogo ljudi, pa bi to možda mogao biti dodatni razlog da ga u buduće uvrstim u svoja videa. I treća stvar je vrlo važna. Da bi uopće mogli odraditi ovaj postupak, potrebno je instalirati Yamahine drivere i povezati klavijaturu sa računalom. O tome možete pogledati moj video, a link se upravo pojavio u gornjem desnom uglu. A sada pređimo na praktični dio. U Cubase sam importirao MIDI u kojem svira bas gitara koju želim prebaciti u Style. Klavijatura je spojena s računalom i u Cubase-u ću postaviti ulazne i izlazne MIDI portove na Digital Workstation 1. I poslušajmo kako zvuči pjesma. Označit ću 4 takta u kojima svira fraza bas gitare koju želim prebaciti u Style. Označene taktove ću izdvojiti i u donjem dijelu možete vidjeti odsvirane note. Ovdje se nalazi par nota koji prelaze u sljedeći takt i njih obavezno treba skratiti. Brišem notu koja je višak i to je sve što se tiče uređivanja tonova. MIDI pjesma svira iz Es-mola i zato ću liniju basa spustiti na -3. Sada je tonika C i to je ono što mi treba za snimanje u Style Creatoru. Poslušajte. Evo, odabiram jedan tvornički ritam iz klavijature u kojem želim zamijeniti bas gitaru. On zvuči ovako. Otvaram Style Creator i u njemu ću prilagoditi neke postavke. S obzirom da je bas dionica u trajanju od 4 takta i ovdje moram produžiti ritam sa 2 na 4. Aktivirat ću bas gitaru i staviti je u status snimanja. A sada prelazim na podešavanje MIDI protokola.
Znači, ulazni MIDI signal bas gitare koja je vezana u style dolazi na port 2. A bas gitara se nalazi na 11. kanalu. U Cubase ću odlazni signal bas gitare usmjeriti prema Digital Workstation 2, dakle prema portu 2. A kanal ću postaviti na 11. jer mora biti isti kao i na Genosu. Ovo je bilo usklađivanje MIDI kanala na uređajima, a sada ih treba sinhronizirati. U Genosu postavljam clock na USB 2 i određujem style. Ovo je logično, snimanje styla želim pokrenuti aktivacijom porta 2. I u Cubase-u ću odrediti da clock destinacija bude Digital Workstation 2. Dakle, čim startam MIDI datoteku u Cubase-u, pokreće se i snimanje u Style Creatoru. Da vidimo kako to funkcionira. I kao što ste mogli primijetiti, bas gitara nije krenula sa snimanjem. Ovaj problem se ponekad dogodi jer ne postoji pravilna MIDI komunikacija. Međutim, to je vrlo lako riješiti. 11. kanal bas gitare treba usmjeriti prema nekom drugom instrumentu i nakon toga ga opet vratiti na početnu poziciju. Bas gitara je sada snimljena u Style Creatoru, ali mogli ste čuti da je prvi ton prekratak. Ponekad se dogodi da on potpuno izostane. I ovdje se radi o pogrešci u MIDI komunikaciji, ali i ovo se vrlo lako može riješiti. Jednostavno ću ovaj prvi ton pomaknuti prema naprijed samo za jedan tiks. Ako malo pažljivije poslušamo, prvi ton je snimljen za oktavu više. To se dogodilo jer osnovne postavke bas kanala limitiraju najdublji ton na E0. Zato ću ovu vrijednost promijeniti, a ujedno ću promijeniti i key range jer ocvirana bas gitara zahtjeva prohod kroz cijelu oktavu. Da vidimo kako zvuči style kada uz njega sviramo. E, sada ste čuli da bas gitara opet nije dobra, a razlog je u pogrešnim postavkama styla. Ponovo otvaram Style Creator i brišem snimljeni bas. Trebate znati da se brisanjem kanala sve ove postavke vraćaju na zadanu vrijednost. Zato ću ponovo podesiti High Key i Note Limit, a problem pogrešnih tonova leži u Source Chord postavkama. Kao što vidite, ponovio se problem koji sam imao na početku. Na sreću, popravak je jednostavan. Mislim da je sada sve snimljeno kako treba i pohranit ću to u novi style, da čujemo kako on zvuči.
E, to je sada u redu. Bas gitara dobro reagira na promjenu akorda. Ostala je aktivirana sinhronizacija sa Cubase, pa ne mogu utjecati na tempo. Zato ću vratiti MIDI clock na internal i sada na klavijaturi određujem brzinu ritma. Ovo je samo jedna od metoda kako u Style možete ugraditi dionicu iz MIDI datoteke. Vratit ću se na početno pitanje koje je Igor postavio u komentaru, a zanimalo ga je samo kako sinhronizirati Cubase i Style Creator. Vidjeli ste da je to u stvari jednostavno riješiti sa dvije ili tri promjene u MIDI postavkama. Međutim, ono što komplicira stvari su podešavanja u dijelu Style File formata, SFF. Tu mijenjamo CA i CM postavke koje su veoma složene i mogu vam zadati dosta problema. Ako vas više zanima o ovome, pogledajte ova četiri videa, a njihovi linkovi se nalaze u opisu. Evo, vjerujem da vas je ovaj video potaknuo da i sami napravite nešto slično. Ovo je samo ideja i osnovni koncept, a na vama je sada da nastavite dalje sa izradom bubnja, recimo, ili pratećih gitara. Hvala vam na gledanju i ako vam se video sviđa, kliknite like podrške ili ga podijelite na društvenim mrežama. A za one koji do sada nisu znali ili su to možda zaboravili, pretplata je potpuno besplatna. I to bi bilo sve za danas. Pozdravlja vas Kasper.